Bora Ćosić ovogodišnji je laureat književne nagrade Stjepan Gulin Međunarodnog festivala Šibenske književne ure, poznatijeg pod imenom Škure. Zahvalan sam ovoj celoj sredini i nemam šta mnogo da kažem, vrlo mi je drago. Pa ja sam rekao da bi ja dao Marku Pogačaru, mislim da je to trenutno najbolji hrvatski pesnik, pošto nema više, nažalost, Danila Dragojevića. Plaketa i novčana nagrada dodijeljeni su jednoglasnom ocjenom žirija na završnoj svečanosti Škura. Žiri u sastavu Đurđica Čilić, presjednica, Dorta Jagić i Vladimir Arsenić ove godine su dobili, pristiglo je na natječaj više od 80 naslova. 92-godišnji pjesnik, eseist, romanopisac i prevoditelj uvelike je ostavio traga na širim prostorima. Ova nagrada obuhvaća najbolju knjigu poezije objavljenu na četverojezičnom području Hrvatske, Srbije, Crne Gore te Bosne i Hercegovine. Bora Ćosić je zapravo valjda i najveći živi pisac naših jezika. To naših jezika, to su oni jezici koji se između sebe međusobno razumiju, a koje vrlo često nazivamo i jednim jezikom. Hrvatski srpski književnik objavio je oko 60 knjiga, a zadnja tri desetljeća živeći u Berlinu nadahnut je i za pjesme. Na Škurama je ukratko obrazložen i razlog odabira Ćosićeve zbirke Profane. Naime, radi se o pjesmama ispisanim rimovanim stihovima u strofama, često s jasnim ritmom i stopama. Ova formalna strogost također se koristi da se neuobičajenim rimama, odsječnim ritmom i hrabrim leksikom postigne humorni, očuđavajući efekt koji čitateljima izaziva prijeko potrebnu zapitanost o pročitanom. Kako veselo je skitnji da se odam i karnevalskim strofama, sva znanja stečena da prodam, istančana za profana. Kako da iz vremena koje teče uklonim red i plan, da pustim večeri da bude veče danu da ostane dan. Četvrte Škure i ove su godine donijele kvalitetan i bogat trodnevni program. Iznenadilo me koliko je organizacijski na velikoj razini. Tu su značajni autori, značajna djela, fina prezentacija, jedna divna publika. Ja ovom festivalu želim veliki uspjeh u budućnosti. Važan kulturni događaj za Šibenik, za Šibenčane, pa rekla bih i šire, za Hrvatsku. I da bi nam bilo važno da možda imamo i malo jaču i veću potporu i ministarstva. Organiziran je pod pokroviteljstvom grada Šibenika i turističke zajednice, te svake godine ugosti 30 etabliranih autora regije s njihovim najnovijim književnim djelima.